Datum smrti prvog bosanskog kralja Stjepana Tvrtka prvog Kotromanića ne zna se pouzdano, ali vjerojatno bio u mjesecu ožujku. Prema nekim izvorima umro je 10. prema drugima 23. ožujka 1391. godine. Tvrtko je bio sin Vladislava Kotromanića i Jelene iz moćne loze Šubića. Njegova je sestra bila Katarina, grofica Celjska, majka Hermana II. Celjskog i baka Barbare, poslije carice Svetog Rimskog carstva. Tvrtko je zavladao kao 15-godišnjak, naslijedivši strica bana Stjepana II. Kotromanića. Došavši na vlast, uočio se s teškoćama u vanjskoj i unutarnjoj politici. Anžovinci su mu oduzeli zapadne dijelove Bosne do rijeke Neretve, a u samoj Bosni od njega se odmetnula skupina velikaša. Nakon što je obuzdao njihovu samovolju, Tvrtko se upustio u rat za teritorijalno proširenje bosanske države. Iskoristio je rasulo u Srbiji i zauzeo Hum i Travunju. Potkraj listopada 1377. okrunio se za kralja Srbije i Bosne. 10 godina poslije u Dalmaciji mu se predala utvrda Klis, zatim Ostrovica, iduće godine i Knin. Tvrtko je tako ujedinio najvažnija strateška središta Dalmacije. Nakon što je kao pomoć Srbima za bitku protiv Turaka na Kosovu poslao jedan odred, Tvrtko je potkraj kolovoza svoje postrojbe vratio u Dalmaciju. Godinu dana prije njegove smrti Tvrtkovu su vlast priznavali Split, Šibenik i Trogir, srednjodalmatinski otoci Brač, Hvar i Korčula, pa se Tvrtko proglasio i kraljem Hrvatske i Dalmacije. Tvrtko je godinama pomagao hrvatski bunt protiv nasilnog cara Sigismunda, koji je pretendirao na hrvatsko-ugarsko prijestolje. Nakon Tvrtkove smrti, bosanski su kraljevi ovisili o bosanskim velikašima, među kojima su najvažniji bili Hrvoje Vukčić-Hrvatinić, Sandalj Hranić-Kosača i Pavao Radinović. Za vrijeme vladavine tog moćnog kralja, Bosna je, zahvaljujući političkoj stabilnosti, doživjela i gospodarski procvat, što dokazuje Tvrtkovo kovanje zlatnog novca. Zanimljivo je da s Tvrtkom u bosansku heraldiku ulazi zlatni ljiljan, koji se i danas nalazi u grbu Bosne i Hercegovine.